Što je trihilemal cista? Trihilemal cista, također poznata kao pilarna cista, je ras koji nastaje u folikulu lake uzrokujući da se nabrekne iz tekućine. Ti su rastovi obično dobročudni, ali liječnik može preporučiti uklanjanje ako uzrokuju bol ili uznemirenost, jer su ponekad neugodni za gledanje i nježni su na dodir. Uklanjanje se može odvijati ambulantno u klinici a to ne traje jako dugo, osobito ako je dermatolog vješt. Trihilemalne ciste oblikuju zgusnute stjenke i vremenom se nabubre ispod površine kože. Mogu se pojaviti bilo gdje na tijelu i posebno su česti oko glave i vrata. Dermatolog može provesti brzi pregled kako bi odredio prirodu rasta i preporučio uklanjanje. Ponekad se trihilemal cista pogrešno smatra malignom, u kojem slučaju liječnik može zatražiti biopsiju kako bi provjerio sadržaj ciste. Da bi se uklonila trihilemalna cista, dermatolog tipično primjenjuje lokalni anestetik za pacijentovu udobnost i troši cijelu cistu. Neki bi mogli na iprije isprazniti rast, a zatim izvaditi ljusku ciste. Liječnik može zatražiti biopsiju radi sigurnosti ako ima problema s malignitetom. Pacijenti često trebaju protupalne lijekove nakon zahvata kako bi riješili oticanje i preostalu upalu koju ostavlja cista. U oko 2% slučajeva trihilemal cista može postati maligna. Ti rastovi mogu uključivati proliferaciju stanica koje se mogu proširiti na susjedna tkiva. Iz tog razloga, liječnici često preporučuju uklanjanje čak i ako se čini da cista nije problem. Kako bi se spriječio razvoj kancerogenog rasta. Pacijent koji je u prošlosti imao trihilemalne ciste, trebao bi se pobrinuti da to donese ako on ili ona odu liječniku kako bi razgovarali o problemu kože, jer bi to moglo biti važan dijagnostički trag. Čini se da neke obitelji imaju genetsku predispoziciju za formiranje trihilemalne ciste. Članovi takvih obitelji možda žele paziti na rane znakove formiranja cista kako bi mogli dobiti brz tretman. Također može pomoći u bilježenju obiteljske povijesti u bolesničkim kartama kako bi liječnici postali svjesni povećanog rizika od cista za pacijenta. To može biti korisno kada liječnik pregleda pacijenta koji ima ras koji izgleda nejasan u prirodi. A ako pacientova obiteľ često razvija trihile ciste, liečnik môže logično predpostaviti da je to najvjerojatnije objašnjenje za rast.